To je bio moj poklon, a ja se nadam da volite da slušate ovu pesmu i da ćemo večeras, ako ste naučili, otpeti zombije. Popularna regionalna pjevačica Aleksandra Prijović održala je večeras svoj prvi od ukupno 5 koncerata u gradu Osijeku, gdje je publika s oduševljenjem dočekala njezin nastup. Posebno emotivan trenutak dogodio se kada je Aleksandra po prvi put izvela novu pjesmu naziva Posljednji kabare. Iako je ova pjesma bila premijerno izvedena večeras, publika je već znala svaku riječ napamet, što svjedoči o velikoj podršci koju Prijović ima u Hrvatskoj. No, najveći trenutak večeri bio je kada se sama Aleksandra rasplakala prilikom izvođenja ove nove pjesme. Emotivnost i iskrenost njezinog nastupa dodatno su dirnuli publiku, čineći ovaj koncert nezaboravnim iskustvom za sve prisutne. Nakon koncerta, fanovi su se okupili ispred dvorane kako bi izrazili svoje oduševljenje i podršku Prijović, čime je još jednom potvrđena njezina neosporna popularnost i ljubav koju osvaja svojom glazbom. Ovaj koncert u Osijeku predstavlja samo početak njezine turneje po Hrvatskoj, a fanovi se nestrpljenjem očekuju nastavak njezinih koncertnih spektakala.